Nalazimo se na lokalitetu gdje je 1377. godine krunisan prvi bosanski kralj, Tvrtko I. Kotromanić. Ovo su mjesto Mile, kod Visokog, današnji Arnautovići. Moram priznati da izgleda dosta bolje nego prethodnih godina. Sada ja vama postavljam pitanje. Da li građane Bosne i Hercegovine interesuje historija naše zemlje? Ako ne interesuje građane, interesuje li vlast? Vlast očigledno zaboravlja rodni list i ličnu kartu Bosne i Hercegovine. Dok zavidimo drugim zemljama kako nose naziv Kraljevina, zaboravljamo da smo nekada i mi bili baš to, Kraljevina Bosna. A danas smo granicom obilježena država, gdje je glavni san mladih kako je preći i više se ne vratiti. Ovo mjesto je na izgled beznačajno, a zapravo svjedoči o višestoljetnoj državnosti naše zemlje. Riječ je dakle o mjestu gdje je nastala srednjovjekovna bosanska država, dakle Visoko s okolicom, i te Arnautović, to selo, ono srednjovjekovne Mile, tu je bilo ono što je danas parlament. Ovaj lokalitet je mjesto gdje su krunisani i ukopani bosanski vladari. Tvrtko I. Kotromanić 1377. godine proglašen je za prvog kralja Bosne. Kada je u pitanju općina Visoko i kulturna baština, možemo govoriti o tri stolna mjesta. To je srednjovjekovni kraljevski grad Visoko, koji je također visoki, koji je također nacionalni spomenik. Možemo govoriti o lokalitetu Svibe na području današnjeg Mooštra i naravno možemo govoriti o lokalitetu na Milama. Lokalne vlasti u saradnji sa Zavičajnim muzejom i drugim institucijama aktivno rade na izmještanju lokalnog puta. Ako se put izmjesti, nadležni planiraju nove sadržaje i nova istraživanja. Počevši od 1909. pa do 1999. godine, novom lokalitetu vršena su intenzivna arheološka iskopavanja. Tokom istih otkopani su ostaci Franjevačke crkve Svetog Nikole, samostana, grobnica prvog bosanskog kralja Tvrtka I. Kotromanića, koja je bila toliko dobro očuvana da je preko kamenog lijesa još bio prebačen kraljevski plašt s grbovima. Na ovom području se nalaze ostaci četiri arhitektonske cjeline, pa imamo najstariji, imamo zid u jugoistočnom dijelu ovog lokaliteta koji pretpostavlja se da pripada kasno antičkom periodu. Zatim imamo ostatke romaničke crkve, ostatke starije i mlađe gotičke crkve. Put je već prije nekih 50-60 godina presjekao upravo to gdje je bilo taj dvor, odnosno gdje je bila mauzolej na dva dijela. S jedne strane izrade kolski put, s druge strane sad trasiraju odmah uz zidine novi put. Tolika je nebriga da oni dozvoljavaju da sad put ide mimo, umjesto kako je ranije bilo prijedlog da se čitav teritorij, negdje oko 500 metara kvadratnih, da se sve očisti, da se napravi jedno reprezentativno mjesto. Zaista uz veliku pomoć općine, evo, krenulo se sa projektom izmještanja ovog puta. Vrlo je degutantno i mislim medijski deplasirano tvrditi da ova lokalna zajednica ima jedan, evo da kažem, nedovoljno dobar, da budem vrlo blag, nedovoljno dobar odnos prema ovom lokalitetu. Ovdje su na ovom stablu od početka prvi banovi koji su vladari koji su nam poznati. Prvo mi smo imali vladare koji sam se spominje vladar Bosne, ban Bosne, ne znamo ime. I onda na koncu imena, Borići, pa evo ga Kulin ban, tek ovdje, pa sad Kulina bana, prije 80 godina do ovdje, ovdje je sredina 15. stoljeća. Dakle, ovdje su svi skoro banovi, odnosno vladari, srednjovjekovne bosanske države. I eto, ja sam uspio da od mnogih da nađem i da stavim njihove likove koji su uzeti iz arhivske građe, sa stečaka, odnosno iz starih knjiga. Bosna i Hercegovina je preživjela sve i svašta, ali ona je i dalje tu. Ovo mjesto je dokaz koliko brinemo za državu Bosnu i Hercegovinu i koliko uništavamo sve što svjedoči njenoj istrajnosti i opstojnosti.